umovi, kakvi su to... Pa su radnje čoveče. Evo, obično, početkom svake školske godine, vraćamo se na jednu te istu temu. Meni s jedne strane omiljenu, s druge strane tešku. Omiljenu zato što volim pokušati uvijek nešto učiniti, neki pomak i davati neke prijedloge, a tešku jer sam i sam roditelj djeteta s teškoćama, pa onda svake godine proživljavamo taj početak školske godine puno stresnije i ne toliko bi s veseljem, jer su pomaci koji su u tom sustavu učinjeni od strane države, od strane grada, često minimalni. Ja bih evo na početku rekao da je ovo podijelio ovu temu brige za djecu s teškoćama i djecu s invaliditetom i pomoćnike u nastavi i komunikacijske posrednike u tri točke. Jedna je su ljudska prava, odnosno kršenje ljudskih prava i prava djeteta na obrazovanje. Druga je položaj pomoćnika u nastavi, položaj komunikacijskih posrednika. A treća je neutemeljena praksa jedinica lokalne samouprave u primjeni. Dakle, kada se omogućava i poziva pomoćnike, potpisuje se s njima ugovor i oni ulaze u škole, ali evo nešto će na tu temu reći i Sanja koja je pomoćnica u nastavi aktivno, a i Sandra koja je majka djeteta s teškoćama, pa ćete čuti neke još priče. Na stranicama, inače brojnim za pomoćnike u nastavi, možete pročitati brojna svjedočanstava ove godine o brojnim problemima s kojima su se oni susretali i u raznim županijama u Republici Hrvatskoj. Ali evo, dozvolite prvo uvodno da nekako uvijek kao roditelji početkom godine, a tu je preko 4.500 roditelja koji čekaju pravo na pomoćnika u nastavi, nas djeteta s teškoćama uvijek strepimo jer nikako da se taj sustav uredi. Na sutrašnji dan, prije točno 4 godine, bio je održan prvi veći prosvjed na Europskom trgu pomoćnika u nastavi i roditelja djeca s teškoćama i djeca s invaliditetom, gdje smo potom predsjedniku vlade, tada i sada Andreju Plenkoviću, uputili zahtjeve da se uredi ovo pitanje. Pomaci su minimalni. Dio je odgovornosti države, ali nekako veći dio u praksi je odgovornosti jedinica lokalne samouprave. Dakle, moram reći da svi kada u praksi imamo prilike vidjeti kako funkcionira sustav, da vrlo lako zaključimo da se krše ljudska prava, prava djeteta na obrazovanje, da se krše konvencije osobama s invaliditetom. To su sve oni dokumenti koje je potpisala Republika Hrvatska. To su dokumenti iz kojih su proizašli zakoni koji se također dan danas krše, odnosno loše primjenjuju u praksi. Velika je nesigurnost, to je i za nas roditelje i za njih kao osobe koje rade taj posao, ali i za škole same. Moram reći da i kao lokalni političar sam razgovarao s brojnim ravnateljima, sa stručnim službama, sa ljudima u uredu ispred kojeg stojimo, koji je zadužen za provedbu i rješavanje ovog problema na lokalnoj razini u gradu Zagrebu, ali i sa roditeljima, svima koji koriste tu uslugu pomoćnika u nastavi i komunikacijskog posrednika. Kažem, već više od 20 godina postoje pomoćnici u nastavi, ali i dalje taj njihov status, a onda to se prelijeva i kao usluga za nas roditelje djece s teškoćama, je izuzetno težak, kompleksan, turbulentan i na kraju ispada često problematičan. Neki od roditelja nisu mogli danas biti prisutni zbog obaveze djece s teškoćama, neki od pomoćnika vam se također mogu staviti na raspolaganje i reći, govoriti u nekim drugim trenucima, pa su nam rekli da, ne znam, dijete u petom razredu je promijenilo već 15 pomoćnika. Od prvog do petog, 15 pomoćnika. Postoji dijete koje je na fakultetu, čija je majka vodila bilješke, koje je promijenilo od osnovne škole do kraja fakulteta 50 pomoćnika u nastavi. U zadnjih 8 mjeseci 3 puta sam stavljao točku dnevnog reda da se donesu rokovi, kada će nešto stupiti na snagu, kada će biti u praksi, rokovi. Nudio sam godinu dana, godinu i pol dana, uvijek sam bio odbijen, čak uz neke posmrtne i ružne komentare, kolegica i kolega, stoga ne mogu evo shvatiti kako se netko predizborno predstavlja da će brinuti osobama s invaliditetom, koristi ih čak u kampanji, a onda poslije ne učini praktički ništa. Da sam u poziciji gospodina Juroša, kojem je ova druga godina u kojem nije uredio ovaj sustav, onda bi otišao zbog sramote.
neću tražiti njegovu ostavku, to je besmisleno, nema nikakvog smisla, ništa se neće dogoditi, ali naprosto čovjek mora pogledati sebe u ogledalo i vidjeti što je učinio, što nije, što je obećano, gdje je koji je problem u realizaciji i o tome otvoreno onda govoriti. Dakle, završio je vikend prije početka škole, tako da pomoćnici u nastavi, ni djeca, ni roditelji nisu znali kako je stanje. Mi nismo znali da li radimo, da li smo primljeni, djeca nisu išla u školu jer nisu imali pomoćnike, roditelji su bili totalno zbunjeni jer nisu isto znali što će se svojim djecima. Mislim da to ne bi trebalo biti praksa, mislim da bi to trebalo biti puno drugačije. Isto tako, pinuta nam je edukacija. Ja mislim da svi znate da je edukacija vrlo bitna stvar i da ne možemo doći pred neke dijete koje nema, koje ne je educirani i koje ima puno teškoća, a vi ne znate što ćete sa njim. Mislim da svi trebamo malo ozbiljnije u tom problemu i da na jedan način svi tu skupa zbijemo glave i pomognemo prije svega toj djeci. Mislim da bi edukacija trebala biti i duža nego što je to do sada bilo, ali ako ništa drugo, barem ta 20-satna koja je bila sažeta i koja se ipak nešto pripremilo za nas, odnosno uputilo nam se kako se radi sa tom djecom. Ali zapravo škola je počela, mi dalje čekamo, nijedna ustanova nema mjesta, mislim, ja znam da je problem što vidim, ali ne znam, kao zaposleni roditelj na 4 sata, pa šta da ja sam gradim i šta da ću. A problem je krenuo već od upisa, znači moje dijete ima više struke po teškoći, ima jedan rijedak sindrom, znači ona je slabovidna, naduha, ima neke probleme sa motorikom, sa ravnotežom. I znači ima više ustanova koje nijedna nije za sve, znači imate ustanova koja je samo za vi, pa imate potrebu samo za službu za komunikaciju, pa imate samo za motoriku. I zapravo vas šalju od jedne do druge. Da ne kažem, od same procjene za školu, da je stvar zbunjujuća, znači ako nazovete te ustanove, ne znam, Slava Raška, i pitate da li bi napravili procjenu. Onda oni kažu, ne, osnovne škole rade procjenu. A onda u osnovne škole vas pitaju, a gdje vam je procjena iz ovoga? Onda ti kažete, sad ja ne znam sad ko je tu ljud, pa onda na kraju ipak, ajde neko napravi procjenu, vjerojatno bi trebao ERF napraviti, ali tamo se čeka godinu dvije, samo tako da. Nakon što ipak dobijete nekakvu procjenu, onda na kraju se jednostavno čeka i ne zna se, da ne kažem da bi ona trebala imati prevoditelja u nastavi koji to dalje ne možemo, mislim, da nismo dobili još nikakvo rješenje. Ne znam kako je to, mislim, ne znam kako je zamišljeno da još i roditelji rade u to. Mislim, ne znam kako, ako je rješenje piše da je dijete, mislim, potrebna je stalna njega, kako i uopće i, ne znam, praznike. Šta raditi za vrijeme praznika, šta raditi sad dok mi dok se nešto ne donese. Evo, to su moji problemi sada. Problema ima puno koje bi trebalo inače, ali ne znam, nekakva pomoć, da ne kažem da vi sa djecom morate ići iz baru, pa je tamo vodite da idete. Vi ne možete naći nigdje gdje ćete nju ostaviti, niti neku pomoć koja je vam bila ovako.